Zdravo, dragi naši ljudi, kako ste nam? Evo, mi smo malo odlučile da izađemo napolje. Eto malo kod cvijeća. Pošto nam je danas dan, čega? Nezavisno, sve je tamo kod cvijeća. Da se ispravim da ne bude. Da te u... Gde je onaj, da se ugaš, da te ustakam tu kod svijeća. I ovo danas postavljeno. Joj, vidi plave ruže. Ali onaj umjetni. Pa nema veze. Deda, te ustrkamo. Hajde.